Pitanje je kako smo došli do toga da imamo 45% vlasništva, to je pravo pitanje na koje treba upozoravati u javnosti. A drugo pitanje je kako smo došli do toga da nakon gubitka arbitraže je premijer nastao sanirati štetu za HDZ, održao onu presicu na Badnjak i najavio otkup INE, samo da umanji štetu, iako nikakvih analiza nije bilo, ništa se po tom pitanju nije napravilo. Mi smo tada bili dio vlade, dobili smo poziv. Što mislite o tome da se krene u tom smjeru? Pa, nek se krene u tom smjeru, ali što ste napravili po tom pitanju? Ništa. Što imamo danas od te najave? Ništa. Lažno obećanje, kao i uvijek. Ali ovo sad je konkretno obećanje koje je ispuna porobećanja da treba biti jako brzo da pretačemo 10. lipnja dobiti procjenu vrijednosti INE s kojom će hrvatska strana ići prema mađarskoj strani. Pa da, ali kad to dobivamo? Znači, pa izgubljene su 4 godine, dakle, ništa nije napravljeno po tom pitanju. Dakle, to je još jedno predizborno obećanje. Imamo sada izbore, znamo zašto se to radi i obećava. Dakle, sve je jasno. Onima koji žele vidjeti stvari u Hrvatskoj, koji žele ispravno procijeniti političke aktere, njima je sve jasno. Ako je stvarno bilo tako kada su cijene nafte bile jako niske po tržišnoj cijeni, naravno da nije, ali ja nemam takve informacije. Znači, mi tražimo od ministra i tražili smo od ministra da da odgovore na sva ta pitanja. Ništa nije odgovoreno. Njega treba pitati. Evo, molim vas, pitajte ministra Ćorića i premijera Plenkovića koji je morao vidjeti ova pitanja. Ovo su pitanja koja su proslijeđena na vladu. Zašto na ovo moje zastupničko pitanje nije odgovoreno? Gdje sam upozoravao da će se ovo dogoditi? Vidite li vi nekakvu stvarnu namjeru, dakle, da nakon objave ovog podatka 10. lipnja da se doista dođe taj put koji je najavljen prije 4 godine, da se ponovno preuzme? To sigurno neće činiti ova vlada. Dakle, vidjet ćemo kakvi će biti rezultati izbora i što će se događati ako se bude išlo u tom smjeru. Ako nova vlada procijeni da je to smjer, onda je moguće da se to dogodi. Ali Plenkovićeva vlada to svoje obećanje nije ispunila i zato treba snositi posljedice.